Ne sjećam se kada sam prestala vjerovati da je dom sigurno mjesto. Možda onda kada je miris vodke postao miris jutra, a tišina među nama rasla poput debelog sloja prašine na starom stolu. Otac je uvijek govorio da sve u životu ima svoju cijenu, čak i mir. Nisam razumjela što je mislio dok za njega nisam platila vlastitim tijelom. Te noći bilo je hladno. Mraz se uvlačio kroz napuknute prozore našeg stana, a radijatori su odavno šutjeli, kao i sve drugo u toj kući. Otac je sjedio za stolom, pušio cigaretu i curio u jednu točku, kao da se iza nje nalazila cijela njegova budućnost. Kada sam čula kucanje na vratima, srce mi je poskočilo, ne zato što sam nekoga očekivala, nego zato što sam znala da što god dođe, neće donijeti ništa dobro. Vrata je otvorio polako, kao da želi produžiti trenutak. Na pragu je stajao muškarac u kaputu. Vidjela sam ga ranije. Ponekad bi dolazio posuditi novac od oca ili s njim popiti bocu. Zvao se Merik. Imao je oči u kojima nije bilo ničega, ni svjetla, ni empatije. Samo praznina, crna poput dna boce od vodke. Nisam znala da ću te večeri postati dio njihove transakcije. Nisam čula riječi koje su pale, ali sam vidjela kako se očeva ruka podigla, a zatim spustila na stol, ostavljajući nešto što se sjajilo. Novčanice. Nisam mogla skrenuti pogled. Nikada prije nisam vidjela $100, ali sam znala da je to mnogo. Dovoljno da se izda dijete. Otac me pogledao. Njegove oči bile su strane, kao da netko drugi gleda iza lica koje sam poznavala cijeli život. Idi s njim, rekao je samo. I tada sam shvatila da to nije molba. To je zapovijed. Osjećala sam kako zrak postaje gušći. Htjela sam vrisnuti, pitati zašto, ali grlo mi se stegnulo. Uzela sam kaput i krenula za Marekom. Snijeg je padao gusto, prigušujući zvukove grada. Svaki moj korak odjekivao je poput presude. Ne sjećam se puta. Sjećam se samo sobe u jeftinom hotelu i mirisa dima cigareta. Merik je upalio svjetiljku i zatvorio vrata. Tada sam počela drhtati, ali ne od hladnoće. Nije rekao ni riječ, samo je gledao. Vrijeme se razvlačilo poput noćne more iz koje se ne možeš probuditi. Neću pričati što se dogodilo. Ne zato što sam zaboravila, nego zato što se sjećam previše dobro. Svaki dodir, svaka riječ, svaka sekunda. Sve što mi je oduzeto težilo je više od $100. Kada sam se vratila kući, otac je spavao na kauču. Na stolu je ležala prazna boca i ostatak novca. Nije me pogledao dok sam prolazila pored njega. A ja nisam rekla ništa. Tišina je postala naša nova religija. S vremenom sam pokušavala glumiti da se to nije dogodilo. Ali svaki pogled u ogledalo podsjećao me tko sam postala. Nisam više bila kći. Bila sam roba koju je netko kupio i vratio. Otac. On se samo smješkao, brojeći novac, kao da je to bio najbolji posao njegova života. Te noći nešto je u meni umrlo. Nisam plakala. Suze bi bile previše ljudske, a ja sam se osjećala kao sjena koja slučajno još diše. Znala sam da od tog trenutka svijet više nikada neće biti isti. I da ću se jednog dana vratiti onome što se dogodilo, ne da bih razumjela, nego da bih se osvetila. Više ne znam razlikovati dan od noći. Sve se stapa u jedno, sivilo, dim, miris hladnoće i uspomene koje ne žele umrijeti. Kažu da bol s vremenom slabi, da se sve može zaboraviti ako dovoljno dugo glumiš. Ali laž nije lijek. Ona samo truni ispod kože, dok jednog dana ne počne smrdjeti. A tada više nema bijega. Nakon one noći ništa više nije bilo isto. Merik se nije vratio, ali njegov sjaj u sjeni ostao je sa mnom. Osjećala sam ga u svakom kutu sobe, u svakom dahu oca koji se pretvarao da se ništa nije dogodilo. Pio je još više. Ponekad bi nestajao danima, a ja sam se bojala da će se vratiti s još jednim prijateljem. Nije me bilo strah za sebe, ja sam već bila izgubljena. Bojala sam se da moja duša neće izdržati još jedno poniženje. Počela sam pisati. U bilježnicu iz stare škole, među stranicama prekrivenima prašinom,
Zapisivala sam sve što nisam mogla izgovoriti naglas. Pisala sam o krvi, o strahu, o tome koliko sam silno željela nestati. Ali riječi ne liječe. One samo podsjećaju. Svako slovo bilo je poput trna zabodenog u srce. Jednog jutra ugledala sam na stolu novu bocu i omotnicu. Unutra je bio novac. Više nego $100. Nisam pitala odakle mu. Znala sam. Bio je to isti mehanizam, ista prljava trgovina, samo što sada više nisam morala biti dio transakcije. Umjesto mene, prodavao je svoj sram, ostatke dostojanstva, možda čak i dušu. Ali mene to više nije zanimalo. Nešto u meni otvrdnulo je. Pretvorilo se u kamen. Našla sam posao u trgovini rabljenom odjećom. Tišina ondje bila je drugačija. Čista, gotovo mirna. Žene su dolazile, isprobavale haljine i razgovarale o običnim stvarima. O djeci, o zimi, o cijenama. Gledala sam ih sa zavišću. One su imale život. Ja sam imala samo prošlost. Ponekad bih navečer, nakon posla, sjela na autobusnu stanicu i promatrala ljude kako se vraćaju kućama. Hladna svjetla autobusa rezala su maglu poput noževa. Slušala sam njihov smijeh, ulomke razgovora, zvuk ključeva koji su otvarali vrata mjesta gdje ih je netko čekao. Mene nitko nije čekao. I možda sam tada počela shvaćati da ne želim više biti žrtva. Da, ako želim preživjeti, moram postati netko drugi. Kasno sam se vratila kući. Otac je spavao. U njegovoj ruci ležao je lančić moje majke. Jedina uspomena koju sam na nju imala. Uvijek sam ga nosila sakrivenog pod košuljom. Ovog puta ga je uzeo. Ne znam zašto. Možda ga je prodao. Možda je samo htio podsjetiti me da sve što je moje pripada njemu. Te noći nisam spavala. Ležala sam i slušala kapanje vode iz slavine, kako vjetar udara o prozore. U jednom trenutku čula sam njegov šapat, pijani mumljaj, ali riječi su mi se urezale u poput noža. Nisam to želio, a nisam imao izbora. Nisam imao izbora. Te 3 riječi vrtjele su mi se u mislima satima. Može li čovjek koji proda vlastito dijete za novac doista nemati izbora? Tada još nisam znala da se iza tih riječi krije nešto više. Nešto što će promijeniti sve kada istina napokon ispliva na površinu. Nekoliko dana kasnije Merrick se ponovno pojavio. Ovog puta došao je sam, bez poziva. Otac je pijan spavao na kauču. Ja sam sjedila za stolom s šalicom čaja koji je odavno bio hladan. Kad je ušao, zrak je postao hladniji. Nasmiješio se onim istim osmijehom koji sam zapamtila iz one noći. Ne bojiš li me se? Upitao je. Nisam odgovorila. U njegovim očima ponovno sam vidjela onu prazninu. Ali sada je u njoj bilo još nešto. Znatiželja. Kao da je želio vidjeti koliko je od mene ostalo nakon svega. Tvoj otac mnogo mi duguje, dodao je, sjedajući nasuprot mene. I ne samo novac. Osjetila sam kako mi se grlo steže. Znala sam da to nije kraj. Da je to tek početak igre čija pravila ne razumijem. Ostavi nas, rekla sam tiho, gotovo šapatom. Ne vraćaj se. On se nasmijao. Tiho, kratko, kao netko tko zna da ima moć. Još ćemo se sresti. Lena, nije sve plaćeno. Otišao je, ostavljajući za sobom miris jeftinog parfema i strah koji se ponovno nastanio u mojim kostima. Znala sam da to nije slučajno. Da prošlost nikada ne dopušta da odeš. Te večeri spakirala sam nekoliko stvari i otišla. Nisam znala kamo idem, ali sam znala da više ne mogu ostati. Hladan vjetar udarao mi je u lice, snijeg se topio na trepavicama, a grad je šaptao nešto sebi u bradu, kao da me upozorava na ono što tek dolazi. Nisam se osvrnula. Bojala sam se da ću, ako pogledam, opet postati ona djevojka koju se može kupiti za $100. A ja sam željela biti netko drugi. Netko tko zna preživjeti tišinu koja vrišti glasnije od svakog krika. Grad je noću bio drukčiji. Hladna svjetla uličnih lempi rezala su tamu poput britve, a snijeg,
Umjesto da prekrije prljavštinu, samo ju je isticao. Svaki dah pretvarao se u maglu, a svaki korak odjekivao je kao jeka prošlosti koju nisam mogla ostaviti iza sebe. Kad sam pobjegla od kuće, imala sam samo ruksak, nekoliko komada odjeće i bilježnicu. Ali imala sam i nešto više bijes. Ne onaj glasni, divlji bijes, već onaj koji raste polako, tiho, dok na posljedku ne ispuni cijelo tijelo. Našla sam sklonište u maloj sobi na rubu grada, u staroj zgradi čiji su zidovi bili natopljeni vlagom i tuđim pričama. Vlasnica, starija žena po imenu Halina, nije ništa pitala. Samo me pogledala i rekla: ne moraš govoriti. Znam da od nečega bježiš. Svi ovdje od nečega bježe. Te riječi bile su poput pokrivača, grub, ali dovoljne da preživiš. Našla sam posao u baru, gdje se miris piva miješao sa znojem i dimom. Gosti nisu gledali u oči, konobarice su glumile osmijehe. Radila sam noću, a danju spavala. Počela sam zaboravljati svoj odraz. Ogledalo u kupaonici bilo je napuklo, kao da nije htjelo pokazati istinu. Ponekad bi se, međutim, prošlost podsjetila na sebe. Ponekad bih čula smijeh, onaj isti iz one noći. Ponekad mi se činilo da vidim Marka na ulici. Ili da netko hoda iza mene, korak po korak. Tada bih ubrzala. Nisam željela znati je li to on ili samo moj strah koji je poprimio njegovo lice. Jednog dana, nakon posla, Halina mi je pružila pismo. Stiglo je za tebe. Bez imena, koverta je bila siva, bez marke, mirisala je na cigarete. Unutra samo jedna rečenica, napisana nesigurnim rukopisom. Tvoj otac je mrtav. Sjela sam na krevet i gledala u te riječi, kao da će se promijeniti. Ali nisu. Bile su mirne, konačne. Osjetila sam prazninu. Ne tugu, ona je umrla davno, već nešto hladno, metalno. Kao da mi je umjesto krvi u žilama tekla led. Sljedećeg dana otputovala sam u rodni grad. Stara zgrada izgledala je isto, oguljeni zidovi, razbijeni prozori, miris jeftinog alkohola. Na vratima je stajao susjed, gospodin Zbsek, uvijek znatiželjan. Žao mi je, Leno. Našli su ga u rijeci. Kažu da se poskliznuo, ali zastao je. Nije to izgledalo kao nesreća. Ušla sam unutra. Stan je bio u istom stanju u kojem sam ga ostavila, samo je tišina bila gušća. Na stolu je stajala boca, nedopijena. Pored nje fotografija majke. S okvira je otpao sloj prašine, kao da ju je netko nedavno dodirivao. Počela sam pretraživati očeve stvari. Ladice, dokumente, sve. I tada sam pronašla malu bilježnicu skrivenu iza ormara. Stare stranice, zamrljane, ispisane neuredno. Na jednoj je od njih ime Mary Knoiki, a pokraj kratka rečenica. Nisam imao izbora. Oni su došli po svoje. Oni. Tko su bili oni? I što su imali s mojim ocem? Osjetila sam kako se led u mojim žilama pretvara u vatru. Prisjetila sam se njegovog šapata. Nisam imao izbora, tada je to zvučalo kao pijana isprika. Sada je zvučalo kao upozorenje. Iz bilježnice je ispala još jedna stvar, stara fotografija. Otac, Merik i još dvojica muškaraca. Stajali su ispred zgrade koja je izgledala kao stara tvornica. Na polđini datum od prije 15 godina. I natpis: Strojarska tvornica Bijelan, projekt 47. Odlučila sam otići tamo. Tvornica je bila zatvorena godinama. Ruševina, vrata zaključana lokotom. Prošla sam kroz rupu u ogradi. Unutra je mirisalo na hardžu i zaborav. Među zahrđalim strojevima pronašla sam ured s razbijenim prozorom. U ladici stola dokumenti, stari izvještaji i koverta s inicijalima teka. Unutra fotografije. Žena, mlada, nalik meni. Pokraj nje otac i Merik. Potpis: Ana Koalska od 2004. moja majka. Osjetila sam da se svijet zaustavio. Otac, Merik, majka bili su zajedno. Kako je to moguće?
Što ih je povezivalo? I zašto mi nitko nikada ništa nije rekao? Sjela sam na hladan pod, stežući fotografiju. Tada sam shvatila nešto što je promijenilo sve. Merrick nije bio slučajnost. On je bio dio iste priče koja je počela davno prije mog rođenja. A ja sam bila samo njezina posljedica. Kad sam izlazila iz tvornice, netko je stajao kod kapije. Muškarac u tamnom kaputu. Nisam mu vidjela lice, ali znao je tko sam. On ne bi trebala biti ovdje. Leno, glas mu je bio hladan, dubok, poznat. Otko si ti? Upitala sam. Netko tko zna istinu o tvom ocu. Ali istina ima svoju cijenu. Napravio je korak prema meni. U njegovim očima vidjela sam oce vatre, iste one koja je sada gorjela u meni. I tada sam shvatila, više neću bježati. Što god je počelo prije 15 godina, još traje. A ja sam jedina koja to može završiti. Te večeri, prvi put nakon dugo vremena, nisam osjećala strah. Samo hladnu krv u žilama i sigurnost da će sutra pripadati meni ili nikome. Svijet je odjednom prestao biti esajvi. Postao je oštar, probadajući, kao da svaki detalj postoji da me povrijedi. Nakon susreta s muškarcem kod tvornice vratila sam se u Halininu sobu, ali nisam mogla zaspati. Riječi, istina ima svoju cijenu, odzvanjale su mi u glavi poput jeke iz dubokog bunara. Uvijek sam mislila da je cijena već plaćena, da je $100 granica moje patnje. Varala sam se. To je bio tek početak računa. Sljedećeg jutra otišla sam u gradsku knjižnicu, onu istu u koju me majka nekad vodila prije nego što je nestala. Stare novine mirisale su na prašinu i prošlost. U arhivi sam pronašla bilješke o strojarskoj tvornici Bijelan. Tvornica je zatvorena nakon serije nesreća i požara u istraživačkom laboratoriju. Godina 2004. Ista godina kada je majka nestala. U članku su spomenuta imena: Tomasz Zekovolski, inženjer, Merrick Noicki, voditelj projekta. Pokraj njih pojavilo se i ime koje mi prije ništa nije značilo: Edward KRL. Bio je vlasnik firme i sponzor istraživanja. Na marginama fotografije, jedva vidljiv, stajao je još jedan muškarac, onaj kojeg sam prepoznala tek nakon trenutka. Isti onaj koji me čekao kod kapije tvornice. Zadrhtala sam. Istina je počela poprima oblik, i što više vidim, to više boli. Iz članka je proizlazilo da su u tvornici testirali nove tehnologije kemijske izolacije. Službeno, znanost. U stvarnosti, eksperimenti. Iz bilješki je bilo jasno da je nekoliko ljudi oboljelo, jedna osoba preminula, a dokumenti su nestali. Požar je bio samo maska. Majka je radila tamo kao tajnica. Ali ako je bila samo tajnica, zašto su njene fotografije bile u omotnici označenoj Projekt 47? Zašto mi otac nikada nije govorio o njoj? Kao da je želio da zaboravim da je uopće postojala. Te večeri vratila sam se u sobu. Halina me dočekala šalicom vrućeg čaja, kao da je osjetila da donosim nešto teško. Nekad sam poznavala tvog oca, izgovorila je iznenada. Ostala sam bez riječi. Radio je ovdje prije nego što je otišao na Bijelan. Pomađao je ljudima, ali onda se promijenio. Nakon tog požara ništa više nije bilo isto. Izgubio je sve i sebe. Poznavala si moju majku? Upitala sam. Halina me dugo promatrala. Bila je lijepa i pametna, ali znala je previše. Ponekad istina ne oslobađa. Leno, ponekad ubija. Nisam prestajala razmišljati o tim riječima. Istina ubija, ali dopušta li laž život? Nekoliko dana kasnije dobila sam novu poruku. Ovoga puta nije bilo pismo, nego fotografija, poslana anonimno na moj telefon. Fotografija snimljena one noći kad me otac prodao Marku. U pozadini, u sjeni, stajao je još netko. Isti muškarac iz tvornice. Edward KRL. To nije bila slučajnost. Otac me nije prodao iz bijede. On me je predao. Nekome tko ga je godinama držao u šaci.
$100 nije bila naknada. To je bio samo pečat šutnje. Shvatila sam da se moram susresti s njim. Sedardom Krlom. U novinama sam našla informaciju da i dalje vodi firmu, premda pod drugim imenom. Sjedište, elegantni ured u centru grada, staklene stijenke, mramorne podne ploče. Tamo gdje prljavština ulice prestaje, a prljavština luksuza počinje. Obukla sam se drukčije. Tamna haljina, kaput, kosa podignuta. U ogledalu sam izgledala kao netko drugi. Kao žena koja je došla po odgovore, a možda i po osvetu. Na recepciji su mi rekli da će me Kyrell primiti. Previše lako. Kao da me je očekivao. Kad sam ušla u njegov ured, sjedio je za stolom s čašom konjaka. Osmijehnuo se. Lena Koalska. Čekao sam te. Poznajete me. Poznavao sam tvoje roditelje. Vrlo dobro. Bili su mi potrebni. Govorio je mirno, s proračunatom sigurnošću čovjeka koji sve drži pod kontrolom. Tvoj otac je bio dobar inženjer, ali slab čovjek. A tvoja majka, pa, imala je nešto u sebi što je privlačilo probleme. Znala je o projektu 47 više nego što je trebala. Tvoj otac je pokušao zaštititi je, ali na kraju je morao izabrati. Novac. Ili tebe. Izabrao je preživjeti. A ja? Zašto me povrijedio? Upitala sam, glas mi je jedva drhtao. Jer znao je da samo tako možeš biti spašena. Merrick je bio moj čovjek. Trebao je osigurati da ne koračaš putem svoje majke. Da ostaneš tiha. Tiha. Riječ koja me godinama progonila, sada je pala kao presuda. Tvoj otac je poginuo jer je prestao biti tih, dodao je Kyrell ustajući iz fotelje. Nije više bio upotrebljiv. A ti, Leno, još uvijek možeš birati. Ne znam što me natjeralo na to. Bijes, očaj, možda onaj hladni plamen u srcu. Istrgnula sam mu fotografiju s njegova stola na kojoj su bila moja majka i on, Kyrell, kako je drži kao trofej. Neću birati šutnju, rekla sam i otišla prije nego što je stigao odgovoriti. Na ulici je zrak bio leden. Snijeg je šibao poput igala, ali ja sam osjećala samo toplinu u rukama. Drhtale su od adrenalina. Znala sam da se sad više ne mogu zaustaviti. Svi su oni imali nešto što ja više nisam imala. Mir. A ja sam imala samo bijes i istinu koja se ne može povući natrag. Te večeri vratila sam se u tvornicu. Ponijela sam upaljač, očeve bilješke i fotografije. Unutra je vladala tišina, kao i uvijek. Sve sam položila na stol i zapalila. Vatra je pojela papir, sjećanja, laži. Gledala sam kako gore i prvi put osjetila da mogu disati. Ali u plamenu sam ugledala još nešto. Metalnu kasicu skrivenu pod stolom. Otvorila sam je i unutra našla pendrive. Na njemu je bio jedan fajl. P47 Anaka MP4. Zadrhtala sam. Znala sam da ono što je na njemu može promijeniti sve. Može uništiti Krla, Marka, njihovu priču. Ali i mene. Istina je imala svoju cijenu. A ja sam bila spremna je platiti. Pendrive u mojim rukama bio je teži nego bilo što sam ikada podigla. Stajala sam na praznom podu tvornice, mjestu gdje su se majčina i očeva sjećanja odbijala od zidova poput ejha koje nikada ne prestaje. Prsti su mi drhtali dok sam priključivala uređaj na stari laptop. Srce mi je kucalo ritmom koji nisam poznavala. Svaka sekunda bila je poput udarca. Svaki trenutak ispunjen napetosti od koje se nije moglo pobjeći. Ekran se odjednom upalio. Počeo je zapis. Majčin izgled bio je stvaran, svjež, iako je prošlo mnogo godina. Ana Koalska, mlada i puna života, gledala je pravo u kameru. Njezine oči bile su pune straha i odlučnosti. Šaptala je, a njezin glas bio je poput ejha. Ako itko ovo gleda, to znači da moj izbor nije bio uzaludan. Istina ima svoju cijenu, a laži, one ubijaju polako. Thomas, Merrick, Kyrell, sve je povezano.
Oni i sve što se dogodi, imat će svoje posljedice. Hladan jeza prošla mi je leđima. U pozadini su se vidjeli dokumenti, planovi projekta 47, bilješke o zabranjenim kemijskim i biokemijskim eksperimentima. Svaki detalj pokazivao je da je majka otkrila nešto što je prijetilo njihovim skrivenim interesima. Kamera se pomaknula. Otac, Tomasz Zekovolski, mlad, ali već napet i nervozan. Merik pored njega, hladan i bezosjećajan. KRL u sjeni, kao da sve kontrolira izvan kadra. Majka je pokazivala na dokumente. Moramo ovo uništiti. Oni neće dopustiti da istina izađe na vidjelo. Ako itko sazna za projekt 47, poginuće. Slika se zaustavila. Znala sam da to nisu bile samo riječi. Bila je to upozorenje. Majka je predvidjela da bi netko od nas, njezina kći, mogao jednog dana otkriti cijelu istinu. Nisam se mogla pomaknuti. Svako vlakno mog tijela vrištalo je, a je pokušavao složiti činjenice. Otac je izabrao novac i šutnju. Merik je bio izvršitelj, KRL mozak ove mreže. A ja sam bila posljednja karta u njihovoj igri. Odlučila sam djelovati. Znala sam da ne mogu pobjeći od osvete. Uzela sam pendrive i uputila se u mjesto gdje je Merik sada živio, skroman stan u centru grada, uzak, ali uredan. Još me nije poznavao u ovom novom izdanju. Lena, žena s plamenom u srcu, prošlošću poput čelika u žilama i odlučnošću koja nije poznavala milost. Kad sam stajala pred vratima, srce mi je ubrzano kucalo, ali hladna krv preuzela je kontrolu. Ušla sam. Merik me pogledao, a u njegovim očima vidjela sam ono što sam očekivala, nedostatak straha, samopouzdanje. Blago se osmijehnuo, kao da je sve igra. Dugo si čekala, upitao je. Nisam morala, odgovorila sam smireno. Ali ti više nemaš vremena. Pokazala sam mu pendrive. Tada mu je osmijeh izblijedio. Znao je da sadrži sve, dokaze, snimke, svjedočanstva, dokumente. Projekt 47, njegova uloga oca, sve tajne. Ne možeš ovo pokazati nikome, vikao je, a u njegovom glasu pojavio se tračak panike. Već je prekasno. Kraj igre. Svaki tko je bio dio ove priče, platit će svoju cijenu. Merik je pokušao nešto reći, ali tada sam shvatila da osveta ne mora biti nasilna. Ponekad je najokrutniji oblik dopustiti da istina sama uništi. Pritisnula sam tipku za reprodukciju na laptopu, povezanom na internet, i majčino snimanje pojavio se javno. Za svijet, za svakoga tko je htio vidjeti. Merik se srušio na pod. Pokušao je zaustaviti laptop, ali bilo je prekasno. U minutama koje su se činile vječnima, poruka se širila poput požara po suhoj travi. Svijet je vidio tko su bili, što su učinili, koje su tajne skrivali. Tada sam osjetila prazninu. Zadovoljstvo je bilo kratko. Znala sam da ne mogu povratiti ono što se dogodilo. Istina me oslobodila bijesa, ali cijena je bila ogromna. Otac nije živio. Merik i KRL bili su razotkriveni, ali svijet nije obraćao pažnju na mene, na Lenu, koja je izgubila djetinjstvo, ljubav, osjećaj sigurnosti. Vratila sam se u tvornicu, gdje je sve počelo. Gledala sam ruševine, vatru koja je nekad pojela dokumente. Sada je u pepelu bila istina. I u tom trenutku shvatila sam, ne završava svaki kraj s olakšanjem. Neki krajevi samo pokazuju koliko je čovjek izgubio prije nego što je povratio nešto što nikada nije imao. Tužno sam se osmijehnula. Moja osveta bila je potpuna. Projekt 47 otkriven. Laži razotkrivene. Ali ja sam bila samo sjena koja je prošla kroz plamen vlastite prošlosti. I zashala sam van. Snijeg je padao, ali više nije bio tako hladan. Bio je tih, miran, kao da poznaje moju tajnu. I znala sam da, iako je svijet vidio istinu, ja više nikada neću biti ista djevojka. Posljednji trag moje prošlosti, oca, majke, Marka, Krla, ostao je samo u meni. I znala sam jedno, ponekad osveta ne liječi rane.
Ponekad samo pokazuje da se od istine ne može pobjeći, čak i ako je sve što voliš davno nestalo.